Sportski pozdrav, dragi prijatelji, i dobrodošli. Još jedno izdanje emisije Sport nedjeljom pred vama. Naše standardno vrijeme, uz ručak, najbolja sportska emisija i najsportskiji hrvatski 90 minuta. Tema, naravno, već se sama nameće po sebi. Veliki derbi jučer odigran na Poljudu između Hajduka i Dinama. Imamo sjajne studijske goste koji će nam analizirati što smo sve vidjeli i neke informacije koje zaista niste mogli nigdje pročitati do sada. Govorit ćemo isto tako i o rukometu. Kapetan rukometne reprezentacije Domagoj Dumnjak bit će s nama, isto kao i predsjednik Cibone. Govorit ćemo o odbojci. Ide head i idemo sa prvom temom. Nabrijani smo 120 na sat. Dobro nam došli, dragi prijatelji sporta. Vrhunske teme i sportske priče donosimo. Koncentriramo se na sam vrh zanimljivosti medija, a to je veliki, prije svega, nogometni derbi između Hajduka i Dinama. Što smo vidjeli? Kako pak sada stvari stoje u pogledu prema ostatku ovog dijela natjecanja? Kako je na Poljudu to sve skupa izgledalo? Imamo prave osobe u studiju. Nenad Črnko, dopredsjednik Hrvatskog nogometnog saveza. Bivši sportski direktor Hajduka Ivan Kepčija i sportski novinar Alen Lisički. Ekskluzivno uoči okupljanja naše rukometne reprezentacije za Sport nedjeljom govori kapetan Domagoj Duvnjak. A bili smo i u Cibonu i posjetili novog predsjednika kluba. Kaže, gospodo, dođite, želimo s vama podijeliti nove, dobre informacije oko Vukova Stuškanca. Opet promoviramo rad i akcije naših mladih sportaša kroz tika-taka nogometno natjecanje. Odbojkaši mladosti osvojili kup, isto kao i odbojkašice Marina Kaštela. A imamo još nekih vrlo intrigantnih tema nakon koji će, sigurni smo, opet telefoni našeg producenta doslovno se užariti. Ostanite s nama. Kao što smo rekli u uvodu i vidjeli, dragi prijatelji, tema broj 1 ove emisije, 681. izdanja emisije Sporta nedjeljom, je veliki derbi, majka svih derbija, kažu u Hrvatskoj, između Hajduka i Dinama na Poljudu. Ono što ste imali isto tako prilike vidjeti naše goste, čut barem ko će biti, ali ja ću sad sa iznimnom čašću predstaviti, krenut ću od sredine do predsjednika, ja ću tako krenuti, Hrvatskog nogometnog saveza i svakako predsjednik Hrvatskog nogometnog kluba Gorica, Nenad Črnko. Neno, hvala lijepa na dolasku. Pozdrav tebi, Ante, i pozdrav svim gledateljima Sporta nedjelje. Hvala na dolasku, sigurno će biti vrlo zanimljivih observacija. Nakon jednog izvjesnog vremena, Ivan Kepčija ponovno s nama. Čovjek scout, čovjek koji gleda, koji promatra, koji analizira, koji sugerira. Ali nekada u funkciji sportskog direktora Hajduka. Lijep pozdrav i dobrodošao u emisiju. Hvala vam na gostoprimstvu još jednom i pozdrav svim vašim gledateljima. Ja bih rekao, zadnji put negdje i ti i ja, jednu desetak sigurno kila manje. Možda, jel da? Ali puno smo bili mlađi. Ale Lisički, novinar, pa onda u svojstvu glasnogovornika ili šefa PR-a Dinama, sada opet tvoja bazna priča u Germanijaku, novinar. Prije svega uvijek kažu novinar, jednom uvijek novinar, hvala ti lijepa, ali ne, pozorno si pratio sigurno derbi. Apsolutno, hvala tebi, hvala na pozivu, pozdrav tebi i gledateljima. Gospodo, ajmo ovako, Neno, ja ću sad sa funkcije do predsjednika saveza i čovjeka kojemu je sigurno interesu da bude hrvatski nogomet na sjajnoj razini, na dobrim pričama. Jedna od njih je svakako, kad govorimo o koreografiji i svemu onom vizualnome što smo vidjeli na Poljudu, na terenu možemo malo isto prokomentirati, ali čino, svakako je kao čovjek koji vodi jedan stabilan prvoligaš i koji sad je kao Feniks neopterećen dvobojima s Hajdukom, Dinamom i tako dalje. Kakav smo derbi vidjeli, onako mirno. Što je vidio, Nena? Pa s jedne strane, ja sam jednom prilikom prije nekih 15 godina rekao da mi je životni san da budem predsjednik kluba koji igra pred ispunjenim tribinama na svojem stadionu. Mislim da ovo što se događa u Splitu u ovom trenutku je samo poruka da hrvatski nogomet raste s jedne strane. Koliko god će neko reći da raste i Hajduk i da je to zbog te činjenice, ali definitivno je to poruka hrvatskom nogometu. I u ovom trenutku mislim da s jedne strane moramo biti izuzetno zadovoljni i sretni što se takve stvari događaju. Ima folklora uz ta događanja, bilo ih je i danas, ali
Kad usporedimo to sa Europom i drugim zemljama, toga ima svugdje i ja sam zapravo izuzetno zadovoljan s tom činjenicom. Što se tiče samog derbija, veliki je ulog bio u igri i definitivno je možda taj ulog uzeo jedan danak nogometu, ali to je na kraju krajeva nogomet. Nogomet se igra za bodove i mi svi skupa moramo u tom segmentu gledati to kroz. Apsolutno, lijepo je bilo vidjeti Marijan Kustić jučer na utakmici o legendi Slavena Bilića i brojnih uzvanika, ali neka našeg nogometa. Dambrauskas kaže, bio bi jako loš trener kada bi bio zadovoljan ovim. Kopić kaže, bili smo bliže pobjedi. Ivane, u ono vrijeme kad si bio... Trebalo je sastaviti ozbiljnu ekipu. Sad kad gledamo Hajduk, gledamo ozbiljne igrače na klupi, u ono vrijeme bili su sve ti Krekovići, golobradi momci. Da si bar danas, ako već si mogao birat kad će biti u Hajduku, bio u ovoj situaciji da imaš ovakav roster. Kakvog si Hajduka vidio, kakav je Dinamo bio? Pa, mislim da smo vidjeli jednu feštu nogometa pred punim tribinama, koja svakako lijepo vidi, pogotovo nakon korone koja je dugo vremena sputavala cijeli naš nogometni doživljaj i jednu pravu natjecateljsku utakmicu za vrh nogometa. Moje vrijeme u Hajduku, da kažem, bili smo u jednom drugom momentu klubski, puno jako restriktivnom, više da se dovedemo u financijski balans, odnosno izvučemo iz problema i ustabilimo, a sada u nekoj ekspanzivnijoj prilici, znatno ojačan roster i što daje kvalitetu cijeloj ligi, jedan jaki Hajduk koji ovako može izazvati Dinama. Koji dugo godina je dominirao hrvatskom nogometu i napraviti jednu ovakvu utrku za prvaka zanimljivijom. Isto bih se složio s Nenom da je svima bio ulog dosta velik i bilo je važno, možda važnije ne izgubiti. Vidjeli smo jednu jako sa trenerske strane zanimljivu utakmicu sa promjenama intenziteta, sa promjenama formacije, sa različitim profilom igrača na određenim pozicijama, gdje su treneri se nadmudrivali i svakako dali jedan dodatni čar ovoj izvedbi jučer. Da, ali ne, kažem, kao novinar stvarno si znao u svakom trenutku što se događa u Maksimiru. Pratio si Dinamo, pratiš i danas, ali sada i to i malo i šire radiš. I ne samo u Hrvatskoj, nego izvan granica. Pratimo tvoje kolumne u Germanijaku i intervjue. Kažu, evo sad i Neno i Ivan, jasno je da je ulog bio strašno velik, onako sve na crveno ili sve na crno, pa gdje stane, to nam je jasno, čini mi se, to ćemo u nastavku malo i Hajduka prokomentirati u toj mjeri, ali nekako ispod radara prođe, ok, Dinamo je rosterom standardan, već polako, ima neku tu svoju rutinu, ali nekako ispod tepiha ili ispod radara prolazi informacija koliko je Dinamo važna ova sezona. Zašto? Imaš neku informaciju? Pa nemam sad neku informaciju koja je manje poznata, ali to se jasno vidi. Dinamo je izuzetno bitna ova sezona. Ako Dinamo neće biti prvak, temelji Maksimirske 128 će se ozbiljno uzdrmati. A sad ću vam reći zašto. Jučer u subotu izašlo financijsko izvješće kluba gdje se jasno vidi da je Dinamo uprihodio od UEFA-inih nagrada 19 miliona eura prošle godine. Šta to znači ako Dinamo neće biti prvak? Dinamo ulazi ne u Europa ligu, nego u konferencijsku ligu koja se igra, ajmo reći, za sitniš. Tu nema nekih. Znači, u startu imaš jednu trećinu budžeta koji je, ja sam se isto malo iznenadio kad sam vidio, nisam dovoljno raščlanio to financijsko izvješće, nisam imao vremena, to ću se baviti idućih dana. Dinamo je 63 miliona eura budžetima. Frapantan podatak. I sad vi odbite 19 miliona eura koje nećete dobiti ako Dinamo neće biti prvak. Ako neće ući u kvalifikacije, bar doći do play-offa Lige prvaka ili ući u skupinu Europa Lige. U prijevodu šta to znači? To znači apsolutno rasprodaju svega što vrijedi. Znači, idu Šutalo, ide Ivanušec, idu Ademi, Livaković, Petković, svi za koje možete dobiti neke novce idu, zato što se treba, više moraš nadoknaditi neki novac koji nije došao. E sad, oni idu, ali više nije Dinamo taj u poziciji koji ima para, pa će reći, ok, Breko, ti si došao po mog Oršića,
E, ne može to tako. Uh-huh. A i ti kao kupac znaš da dolaziš... Da je tvoja situacija škatila. A meni fali par. Da. E, tu bi bilo, tu će biti svašta ako Dinamo neće biti prvak. Zato sam prepoznao veliku mobilizaciju za ovu utakmicu u Maksimiru. Svi su bili dole, jel? Apsolutno. Recimo, predsjednik Barišić nije bio 2014. godine kada je doživio jednu veliku neugodnost na Poljudu i mislim da on sam sebi rekao da više nikad neće doći uh-huh. na Poljud. Jučer je bio na derbiju, uh-huh. bila je radna zajednica, bila je cijela vrhuška kluba. Oni su, bili su igrači poput Ademija koji nisu uopće u konkurenciji. Uh-huh. Znači, oni su jako ozbiljno shvatili ovu utakmicu i da je slučajno Hajduk pobjedio, mislim da bi u Dinamu bilo svačega. Najmanje dobroga. Da, ali možemo li onda tako kazati, gospodo, kad govorimo sada, ajde prije svega kad govorimo o Hajduku. Hajduk isto bacio puno toga na kocku, je li tako? Ako, ali gledajte na... Mislim, kad gledam ovaj roster, ja, često kroz emisiju da budem jasan. Mi cijelo vrijeme govorimo i to se možda nekim ne sviđa, pa zašto ne pitaš otkud novci Osijeku, zašto ne pitaš Rijeci, Gorici i tako dalje, zašto Hajduk? Nego interesantno je, jer je zaista preko noći se praktički dogodila jedna renesansa, ta financijska stabilnost na Poljudu, što dugi niz godina nije bila. I nekako kad sa nekakve negativnosti dođeš u pozitivnost, takvu pozitivnost da ti ovakvi igrači dolaze, onda kažeš, neko je morao reći, gle, idem na sve ili ništa. Čini mi se, ne znam. Ma jasno je da igrači koji su dovedeni u Hajduku zadnja dva prijelazna roka su igrači visokog platnog ranga mm-hmm. na svjetskom tržištu. Što i potvrđuje još i transfer koji je plaćen, ozbiljan transfer za Krovinovića, izvrsnog igrača koji odigrava bitnu funkciju u ovom uspjehu ovog Hajduka. Naravno da ljudi koji su tamo najbolje znaju kako sve to mogu pokrivati kratkoročno i dugoročno, jer jedan klub je jako važno da ima i natjecateljsku i sportsku domenu, istovremeno da sam sebe ne dovodi u opasnost, ali siguran sam da ljudi koji su tamo imaju i sami tu ideju i bolji pregled situacije. Hajduk je sigurno se konkurentski ojačao, jer nije tajna da u profesionalnom nogometu oko 80% rezultata, govorimo na bilo kojoj razini, diktira budžet. Uh-huh. I ova informacija koju je Alen iznio da je Dinamo na 63 miliona eura budžeta. Ne, da je li tebe to znalo? Ja. Da je Gorici, ja! Trećina! Ha? Imao sam ja priliku vidjeti i neke druge stvari, sad pogotovo u Londonu, pa onda su me fascinirale. E, ali to isto vidjeli smo na društvenim mrežama, bio si u Londonu, u West Hamu, ali nemojmo zaboraviti taj detalj. Fulham. Fulhamu. Šta si to vidio? Zapravo sad smo pričali o financijama, zapravo Championship, 80 miliona funti proračun kluba. Znači u vrhu Championshipa, kad zbrojimo samo posjete na stadionima, 19-20 tisuća ljudi na svakoj utakmici, pa kad to pretvorite u funte, onda dobite frapantan podatak da 20 miliona funti samo dobivaju od ulaznica, tako da su neke stvari doista nemjerljive u odnosu na hrvatski narod. Ako se mogu nadovezati na Championship, kao jedno najbrutalnijih liga u svijetu, od 24 momčadi koliko je sada u ligi, koliko ja znam, oko 20-ak su vam gubitaši. Znači, financijski gubitaši, zato što 15 njih pokušava svake godine ući u Premiership za veliku nagradu. Veliku nagradu. I iz toga to onda zahtjeva da postoje i teškaši među njima, jedan Fulham, jedan Nottingham Forest i tako dalje. Dok ja za moje vremena suradnje sa Brentfordom sam znao da 14 miliona funti treba stvoriti u izlaznim transferima da bi se u balans doveo. Uh-huh. Znači, mnogi klubovi su igrali tu igru, uh-huh. u kojoj sad ste spomenuli da je ušao i Hajduk, da i Alen sugerira da i Dinamo se time, da kažemo, dovodi malo van balansa, ali to je do stvar procijenit u kojem svijetu djeluješ. Championship prodaje u Premiership, gdje su najveći platiše, uh-huh. najveći moćnici, a moraju oni sami procijeniti svaki za svoj klub gdje je taj balans. Ok, ali da ne odemo sad predaleko, ja bih ipak još samo ostanimo na našem derbiju. Vidjeli smo jedan derbi koji je završio 0-0, vidjeli smo derbi, to je i za Nenu, i za Alena, i za tebe, Ivane, 0-0, ali dosta je onako bilo živahno na terenu. Postavlja se pitanje, ajde kad govorimo o Hajduku, to je pitanje za tebe i za Alena, je li te iznenadilo, Alena, da je Hajduk krenuo bez Kalinića?
Pa nije, to je stvar trenera. Kalinić je došao sad u prelaznu. Pa dobro, nije došao igrač Junaka i Sinja u... Pa dobro, on ga ima u treningu, on ga osjeti, on najbolje zna što želi od njega, što može dobiti od njega i zašto ga je ostavio možda... Ne znam, nisam pročitao današnje novine. Da, ali vidim da još niko nije... Sigurno je bilo pitanje o tome. Da, naravno da se očekuje Kalinić kad takav igrač dođe, da se očekuje u derbiju. Ja mislim što se tiče derbija da je tu najzadovoljniji može biti Dinamo, jer Dinamo odgovara taj bod. Uh-huh. Hajduk nešto manje, još uvijek je u igri i da je tu bilo najbitnije ne izgubiti. A zapravo da će profitirati Rijeka i Osijek. Pod uvjetom da danas dobije. Da, jasno. I Osijek pod uvjetom da danas dobije Goricu. Da. Oni će profitirati od ove utakmice. Hoće dobiti Osijek? Pa ne znam, evo, definitivno mi u Osijeku igramo dobro uvijek i ja očekujem da ćemo mi danas sigurno pokušati iznenaditi Osijek, ne radi nikog drugog, nego radi Gorice koja traži zapravo nekako svoj povratak i mi mislimo da imamo kapacitet za to. A i na kraju krajeva Gorica je u zadnjih nekoliko godina bila je taj klub koji je zakuhavala prvenstvo, pa zašto to ne bi bilo i sada. Jasno, slažem se. Ione, Kalinić, da, ne, je li ti iznenadilo? Pa iz pozicije puka ili navijača primjereno je razmišljati o tome zašto najveće pojačanje prijelaznog roka u jednoj možda najbitnijih utakmica sezone. Ne počinje utakmicu koju donosi prevagu, dao je gol, prošlu utakmicu bio izvrstan, ali kao što je Alen sugerirao, ja se apsolutno slažem, trener je taj kojem je to pitanje treba biti upućeno i ja sam možda kao i vi očekivao da ga netko ispita jer on poznaje situaciju. Mi doista ne znamo koji su njihov odnos osobni i u slučajnici, strategija, da, ali onako interesantno je. Pogotovo vis-a-vis tjedna prije i utakmice i svega što se nagađalo da je bilo post festum utakmice. Je li Dinamo uspio riješiti pitanje Livaje na jučerašnjoj utakmici? Pa Dinamo možda je, ali nije sudac. Recimo, nešto što sam već primijetio par puta. Što treba Marko Livaja napraviti da dobi žuti karton? Evo, to je moje pitanje prema Bruni Mariću, recimo, iz sudačkoj organizaciji. Što on treba napraviti? Misliš na onaj lakat? Pa mislim na lakat, ali mislim na stalne prigovore linijskim sucima, glavnom. Znači, on ima, ok, on je apsolutna zvijezda, da se razumije, zvijezda HNL-a. Uh-huh. Ali koji je limit toga? Pa, ljudi moji, pa svi će dobiti žuti karton, onaj Vuković će dobio praktički za ništa, ili kako se već zove. Da. Šta je Liva? To mene recimo smeta. Ok, jesi, faca si, bok si, nogometa, svaka ti boje? Čast. Jel ga se boje sucima? Pa mislim da imaju preveliki respekt. A ako imaš preveliki kao sudac respekt prema igraču, onda nisi možda za suca prve lige. Iako je sudac korektno sudio u takvici. Da, ali baš me zanima taj detalj. Šta on mora napraviti da dobi žuti karton? Mislim da je sudac bio izvrstan u toj utakmici, nevidljiv, ono što volimo od suca, nije utjecao, pustio je dosta igre, pogotovo u početku, znači dozvolio da derbi postane derbi sa dosta agresije, nije doveo sebe u situaciju da mora drugim žutim negdje usmjeravati utakmicu, tako da to svakako, ali složi bi se sa Alenom da je jedan prekršaj koji bi, da kažem, bio je za žuti karton po meni, svakako. A onda, možda... već kasnije ga imaš opterećenog s kartonom u nekim njegovim situacijama. Razumijem, ali napadač uvijek može ne ući u neki duel da opteretiš. Ne bi to smatrao opterećenjem igrača kartonom, nekog stopera možda opterećuje taj karton, vjerujem da Livaju ne bi. A možda bi on bio, da kažem, disciplinirani i bio možda i bolji igrač za svoju momčad uslijed tako neke, da kažem, korekcije. Kako, Neno, hajde, predsjednik kluba, do predsjednik saveza, gleda što malo, onako malo šire. I šire, ajde, baš tako šire, ja ću to tako kazati. Livaja Petković, jučer na utakmici, ovo što smo rekli, zaista jest, Livaja je napravio to što je napravio, to je bio žuti karton, nema tu dvojbe. Možda to negdje jedina pogreška suca, ali evo, dobro, Alen je to onako prokomentirao baš što je bilo vidljivo. Livaja Petković, kako je to vidio Neno Črnko? Pa iskreno, zapravo u ovom trenutku mislim osobno da je jučer Petković odigrao dosta korektnu utakmicu za svoju momčad.
Iako mi njega gledamo uvijek kroz onu prizmu, ne znam, reprezentativne utakmice protiv Slovačke, gdje mu je javnost i svi mi digli limite za nekoliko stepenica više, ali imao je Petković i puno loših izdanja ranije, ali definitivno mislim da je jučer zapravo za momčad i za kolektiv odigrao utakmicu koja je sigurno doprinijela da Dinamo ima određenu stabilnost na terenu stalno. S druge strane, Livaja, evo i sad smo prokomentirali, igrač koji definitivno je izdignut u božanstvu u nekom segmentu i sigurno je on svojim potezima to na terenu i zaslužio. Absolutno. I definitivno se zapravo jedan veliki dio Hajdukove igre vrti oko njega i mi volimo reći ono, kad igra Livaja, onda Hajduk pobjeđuje. Ali s druge strane morate biti svjesni toga da na terenu postoje dvije momčadi, da postoji obrana drugog kluba i u ovom trenutku mislim da mogu skinuti kapu i veznim igračima i obrambenim igračima Dinama koji su vrlo dobro ukrotili Livaju da praktički zapravo i nije bio toliko opasan osim u nekim individualnim situacijama, onaj udarac za koji se izborio, koji je Livaković obranio, ali definitivno zapravo su to i takve utakmice gdje rezultat nosi kolektiv. Nikad je vrlo teško je očekivati da će Livaja i Petković sami odlučiti utakmicu. Ok, predlažem samo par minuta, 2,5 minute PP-a. Ostajemo u istoj postavi, Alen Desički, Nenad Črnko i Ivan Kepčija. I vraćamo se u studiju, onda ćemo malo proširiti tu priču. Nećemo samo fokusirati na Dinamo Hajduk. Idemo malo i prema Gorici, prema Osijeku, prema Rijeci, svemu ovome što vidimo i naravno tako ćemo malo i HNS. Zagreb i Sinja, vlakom preko Brinja, ne možeš ga slomit, jak je kao spina. Oko vrata Lančić, a na njemu Alka, lako ti je poznat sinjskoga junaka. Asistent Vlado, što ga zovu Ture, sportaš i ekipa, boga mi i cure. Uvijek je pri ruci, ponekad na muci, kad ga Ante stisne kao da su vuci. Stvorili su zajedno emisiju snova, jer nema emisije kao što je ova. Savršeni gosti, preljepe hostese, Sport nedeljom stiže na svjetske adrese. Luka i Lovren, i Janica i Toni, i veliki i mali, pravi šampioni. Svi su oni anti dragi gosti bili, najbolji sportaši, svima nama mili. A nešto važno, rado bi vam rekao, Sport nedeljom je stvorio Ante Breko! Skelin Monti Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alustolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj.
jedan prst je sve što vam treba. Pokaži svima sretni prst i uživaj u najjačim bonusima Krokazino. Tvrtka Promo vodeći je proizvođač montažnih kuća u Bosni i Hercegovini i regiji sa 60-godišnjim iskustvom u proizvodnji. Posljednjih godina prisutni su u Skandinaviji kao i drugim zemljama zapadne Europe. Kupcima nude fleksibilne i funkcionalne kuće koje je jednostavno prilagoditi individualnim potrebama. Misija tvrtke je izgradnja domova u kojima ćete se zaista dobro osjećati. Sve što trebate za novi dom, Promo. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i frito misli. Maredo, ručak za bolji dan. Uslijed fizičkih aktivnosti povećana je potrošnja magnezija u organizmu. B-Natur Ionic Magnezi je zbog svoje visoke i brze apsorpcije postao neizostavan dio većine profesionalnih sportaša. Isprobajte i vi, te osjetite moć B-Natur Ionic Magnezija. Mikronis! Broj 1 je za tehniku i razne aparate, dostava diljem zemlje, najbrži su, znate, kad ljudi jednom dođu, tu se uvijek vrate, to je ime kvalitete, zapamti Mikronis, brate, odabir za svako, kvaliteta, tradicija, za tehniku je zakon, izabereš, klikneš, super cijenu platiš, kad jednom ovdje dođeš, uvijek tu se vratiš, Mikronis! Dođite, uživajte u našoj domaćoj kuhinji i prirodnom okruženju na dvije predivne terase. Mislili smo i na vaše najmlađe koji će u svom Kids Corneru moći igrati se dok vi u miru uživate u specijalitetima našeg šefa kuhinje. Grill i pasta bar Il Camino na zagrebačkoj Aveni 104B. Tu se jede fino. Autoprikolice HR je specijalizirana trgovina za prodaju autoprikolica, rezervnih dijelova i opreme. U ponudu imamo i veliki izbor rezervnih dijelova i dodatne opreme za autoprikolice renomiranih europskih proizvođača. Iza nas stoje tisuće zadovoljnih kupaca i preko 10.000 prodanih autoprikolica. Posjetite nas i uvjerite se u kvalitetu naše ponude. Autoprikolice HR. Dobro došli nazad, dragi prijatelji, kako ste se sad uključili, u prvom dijelu govorili smo samo o utakmici Hajduka i Dinama, derbiju koji je završio bez pobjednika, ista meta, isto ostojanje. Kažu Osijek, zadovoljan Rijeka, zadovoljan tim ishodom, vidjet ćemo još što će biti do kraja. Ono što je iznimno važno, gost Alen Lesički, novinar Germanijaka, Nedo Črnko, dopredsjednik Saveza i predsjednik nogometnog kluba Gorica i Ivan Kepčija, nekada u funkciji sportskog direktora Hajduka. Danas i u Sarajevu i tu ćemo jednu rečenicu vezan za nogometni klub iz Sarajevo, odnosno klub Skoševa, htio sam reći. Jesu li sada, nakon ove utakmice, Alene, Rijeka i Osijek onako malo predahnuli? Kako ti Osijek djeluje? Svi nekako govore Osijek jednako Bjelica, Bjelica jednako Osijek, taj njegov PR, njegov nastup, njegov gard, da je on ta najveća snaga. S druge strane, vidimo Rijeku dođe u Split, održi predavanje Hajduku, sa možda malo i skromnim rosterom odnosu na Dinamo, Hajduk, možda čak i Osijek. Dobro, naravno, mislim da niko od nas nije vidio Rijeku tako dugo u utrci za naslov, pa baš upravo zbog takvih stvari. Ali Rijeka je ušla u nastavak prvenstva sa dva izgubljena derbija. Sada su tu nešto bolje odigrali, bili bi puno bolje pozicionirani. A Osijek jednako Bjelica, da, apsolutno stojim iza toga. Pratim Osijek redovito na dnevnoj bazi. Napravio je revoluciju tamo, ima odriješene ruke, napravio je sjajan prijelazni rok, doveo je Caktaša, doveo je Lovrića, doveo je još neke igrače. Osijek će se boriti do zadnjeg kola za naslov. Šta njemu, ima odličan PR, i klub ima odličan PR, poslije Hajduka vjerovatno najbolji u zemlji. Ja sam s Bjelicom radio 2 godine u Maksimiru i apsolutno sam upoznao tog čovjeka i njegove sisteme rada i ja ih sada prepoznajem u Osijeku. Znači, on može dignuti slačionicu u sekundi, može ih spustiti kada dobiju derbi protiv Dinama u sekundi.
Ono što Osijek nema, po meni, je utjecaj u HNS strukturama, što bi moglo biti od presudnog utjecaja ako dođe ili. Ona... A, čuješ ne? ja sam već pisao o tome, oni imaju dopredsjednika Saveza, ali mislim da to nije ni blizu kakav utjecaj recimo ima Hajduk. Ja smatram da i Dinamo nema nikakav utjecaj u Hajduk. Jel? Apsolutno. Ne, no. Pa koji Dinamov čovjek je u strukturama HNS-a? Pa iskreno, definitivno... Ma ne mora biti čovjek, nego ono koje je malo naklonjeniji. Pa reci mi jednu personu koju ne znam. Nema ni jednog. Nema ni Osijeka. Rijeka ima. Gorica ima. Zeznut je ovaj novinar, a? Je. Je. Ja osobno smatram da pozicija u Hrvatskom nogometnom savezu je više zapravo, ajmo reći, fama u javnosti s jedne strane i način na koji Hrvatski nogometni savez sada funkcionira je sigurno takav da nam je u interesu razvoj hrvatskog nogometa bez obzira na klupske boje. I ja dok sam tamo i na neki način i svi ljudi koji sjede u izvršnom odboru ne grade više poziciju razvoja hrvatskog nogometa kroz klubaštvo. Ja osobno mislim da sad u zadnjih nekakvih godinu dana, pogotovo a i u 4 godine prije koliko sam ja vidio, nisam vidio nikakvih pritisaka prema klubovima, odnosno pritisaka od strane Saveza. Mi smo više imali taj odnos sudačke organizacije koja je s jedne strane i neovisna unutar Hrvatskog nogometnog saveza, ali mislim da se i uvođenjem VAR-a su se te stvari promijenile. Dobro, inače. I možemo reći, jesu li zidovi HNS-a zadovoljni ovim što se događa trenutno u hrvatskom nogometu? Pa jesu, sigurno. Da. Ne, apsolutno bi se samo nadovezao da, nemojte me krivo shvatiti, mislim da je doista suđenje na jednoj vrlo, vrlo, vrlo visokoj razini u ovoj zoni. Čak i ti penali za Hajduk koji vam pričao, koji nije bio, svi su bili. Ne mislim, ajde, baš mi je bilo drago da bude Osijek prvi, na primjer. Razumiješ? A mislim da toga nema već dugo. Ja govorim ono što si ti htio reći, pretpostavljam. Da govoreći kao nema svog čovjeka, ono, a ne bi nam bilo mrsko da Hajduk bude prvak. Da to si mislio, tako? A ne da se sad ruka za nekoga. Ma ne da se druka, ali nekad trebaš imati nekog ko će štiti tvoj interes. Da. Dobro, ne mislim ali... konkretno kod suđenja. Ali nekad, ne znam, sad ide derbi. Derbi recimo sa Hajdukom će biti prva iduća utakmica nakon današnje u Osijeku. Da li će im zatvoriti možda stadion ako danas bude nešto i to. Takve neke sitni detalji gdje trebaš nekog čovjeka koji će braniti tvoje interese, a Osijek ga nema. Jel bi bilo drago u HNS-u da Hajduk bude prvi? Zašto ne? Ne, znam da... Zašto ne, zapravo je... definitivno... Postavljam pitanje koje ti hoćeš... definitivno u ovom trenutku zapravo bi svi mi na neki način, ja prvo gledam to s aspekta sporta, ako se na sportskom terenu to stvari, a mi moramo biti svjesni toga da Hajduk za razliku od svih prethodnih godina, ja tu skidam kapu prvo predsjedniku Lukši Jakovušiću u osobi koja vodi klub, je dobila osobu koja je puna energije, koja na neki način vodi cijeli taj klub prema nekakvom cilju, a onda s druge strane i svim drugim segmentima lakše organizirati detalje koji čine jaki Hajduk. Ali definitivno u ovom trenutku i za hrvatski nogomet bi bilo dobro da mi u svakom slučaju imamo nekoliko, bez obzira sad da li je to Hajduk, Rijeka ili Osijek, što na kraju niko ne može niti tvrditi tko će biti prvak, jer su svi, na kraju i Osijek i Rijeka imaju bodovno više šanse nego što ima Hajduk. Da, jasno. Ali sad kad govorimo, malo prije smo spominjali budžet Dinama i u stvari koliko bi značio ne dolazak do šampionske titule ove godine Dinamu, veliko kresanje budžeta od 20 milijuna koji ne bi dobili eura od UEFA. Bili tako Osijek, je li Osijek isto na tom tragu ako ne ostvari svoje ciljeve, a jedan je već na putu da ga ne, odnosno nije ga ostvario, znači ostalo je prvenstvo. Mislim da u to moje mišljenje Rijeka tu nekako najmanje ima barem razgovora sa sportskim direktorom Palekućom
Oni su rekli ne želimo puno ulagati jer... Puno riskirati, da. Nećemo riskirati, želimo imati sljedeći start sezone dosta mirniji, odnosno mira. Pa svaki... Jel bi Osijek bio nervozan i Bjelica smatrao neuspjeh ako ne bude prvi? Pa ja mislim da ne bi, postoji, to su možda najveće prednosti Osijeka i Rijeke, ali dolaze iz jedne pozicije mira u kojoj neće neke sportske strukture, strategija, plan biti ugroženi u narednim godinama, što onda sve u nervozi. Dok Hajduk s ovom potrošnjom, Dinamo s ovom potrošnjom su sami sebe, da kažem, izložili, povećali su si možda šanse kvalitetnim igračkim kadrom, jedna i druga momčad, svaka na svoj način, ali istovremeno su sami sebi stavili nekakav pritisak jer to onda treba održavati. Osijekova vlasnička struktura je privatnik koji do sada puno ulaže na svu našu radost, jel, i u infrastrukturu, u Osijeku i tako dalje. U Rijeci možda jedna stabilnija i skromnija priča, ali daje jedan mir, jedan kontinuitet, jel, kontinuitet struke, upravljanja. U finalu kupa. I njihov uspjeh da. Nije uspješan, nije slučajan. Jel, da. To su možda nekakve različite priče i dobri case study malo za vidjeti jedan, da kažemo, Dite Puka, jel? Jedna organizacija, dva privatna kluba, podržana na taj način, u Maksimiru na svoj način, tako da postoje različite strukture upravljanja koje onda diktiraju sve dalje. E sad ovako da ubrzamo malo situaciju. Radio si kad je bio Zdravko Mamić ili obitelj Mamić kad je bila prisutna u Maksimiru, kako ti to danas djeluje sa otklonom novih ljudi koji su u klubu, a s druge strane, je li Lukša Jakobušić skinuo okove nekada koje ste vi imali, a to je ono, znaš, moram svakome na svakom kantonu Splitu davati objašnjenje zašto sam nešto napravio, ali ne. Znaš šta, neću puno o tome, jer imam, to sam skužio kad sam otišao iz Dinama i počeo raditi kao novinar, zavidnu dozu autocenzure. Aha, dobro. Naš, Zdravko Mamić je fizički otišao iz kluba. Ljudi koji su sad u klubu su bili kad je on bio u klubu. Znači, nema to dobro, je li drži kurs? Mislim, organizaciji? Osobno nisam u klubu da mogu. Moj neki dojam je da krucijalne odluke i dalje donosi on. Uprava se pokušava tu izboriti za svoj neki prostor, ali mislim da ne još. Nešto smo spominjali samo kratko o omladinsku školu Dinama. Aha, da. Šta se događa Dinamu? Dinamo, vrlo, u par rečenica, vrlo brzo. Dinamo odustao od svoje doktrine odgoja vlastitih igrača iz škole, velikih talenata, plasiranja u prvu momčad kao platformu kroz HNL, kroz Europu, nabijati im statistiku i prodati, jer su odlučili igrati samo na Europu. I šta vam se događa? Mateo Kovačić prodan je sa 20 ili 21 godinom 60 utakmica HNL-a. Marko Pjaca zajedno s Lokomotivom preko 100. Benković 60, 80 možda. Znate koliko imaju možda dva najbolja igrača omladinske škole Dinama? To su Šaranić i Mali Baturina. 20. Zajedno. Lupi, zajedno ti. 20, 25. 12 ili 13 nastupa u HNL-u. To Dinamo fali, to Dinamo nedostaje, a kad se ukine B momčad, gdje će on igrati? Dinamovi igrači idu klinci na posudbu, oni ne igraju. Džira ode u Lokomotivu, nije igro, imaju problema. Da, ali samo jedna rečenica, jel misliš da Lukša Jakobušić je onako malo ipak rekao, dečki, aj sad ostavite na mir? Pa, njegov javni nastup bi sugerirao da je, da kažem, u nekim odnosima moći možda opunomoćeniji nego što je to bilo ranije. I dalje je struktura u Hajduku, koliko ja znam, da nadzorni odbor treba odobriti sve što se tamo dešava, tako da ja sam siguran da je to i dalje implementirano. E sad, ko da kažem, je spreman izaći. Dojam je da je Lukša uzeo stvari u svoje ruke, ajde, ne bi to tako... Dojam takav izvana jest po javnom nastupu. Sad, šta je stvarno, to će znat tamo ljudi. Ja sam malo gledao, naravno, bez Gorice, to bi bilo kao juha, bez soli, a kada je Nedo Črnko tu, promijenili ste trenera u Gorici, Samir Toplak se vratio, evo sad utakmica protiv Osijeka je danas u redu, šta je plan, želja, je li Nedo Črnko zadovoljan s onim što vidi u Gorici, i kad govorimo o mladim igračima, ja gledam ovdje jedan dečko sa 23 godine, Martin Schroller, je vam poznat to ime, gospodine? Yeah. Kako sad? Dobro, nećeš tako. Lukav si. Lukav! Lukav si, Lucidan.
Pa dobro. Ali nas sve zanima odgovor. Da. Tako da. E, dobro, s jedne strane, zapravo, ja sam uvijek rekao da je Gorica klub koji svoju poziciju mora tražiti negdje između 5. i 7. mjesta, jer mi po proračunu i po svemu na neki način sebi ne smijemo dopustiti neke greške i moramo samo se vratiti na proračune drugih klubova i sebe, da smo mi onu sezonu kad smo se grčevito borili za Europu i 35 gola bili treći, igrali sa ukupno 16,6 milijuna kuna prihoda i 6 milijuna kuna gubitka. Što se tiče Gorice, mi dalje idemo onim putem da pokušamo razvijati što više mladih igrača. Mi u ovom trenutku imamo 5 mladih reprezentativaca u svojih prvih 11. S druge strane, i mislim da je to i neko je nekad u nekoj emisiji rekao da je Gorica zapravo jedan od klubova koji najviše minuta uz Lokomotivu daje mladim igračima. I naš put u tom segmentu je. Ja kao predsjednik uvijek želim biti što više plasiran i na neki način dati motiv klubu, jer svi skupa moramo biti svjesni da nam zapravo i taj plasman osigurava i nekakvu opciju za transfere od čega klub živi. Jasno. Što se tiče Martina Šrolera, zapravo, definitivno... To je rečeno vaše mlade igrače od naših gledatelja, da. Ja sam zapravo najveći njegov fan i definitivno sam ja bio taj koji je bio protivnik da on ode i... Otišao u Sloveniju? Otišao je u Aluminij. Na kraju kad pogledamo, da, zabio je 4 gola, ali definitivno s druge strane moramo gledati aspekt. On je u klubu bio nekoliko sezona, promijenio 5 trenera. I definitivno sad u tom segmentu teško je reći ocjenu zašto je on imao ručnu u Gorici. Ono što ja mogu reći, mi si nismo mogli dozvoliti, on je igrač koji voli jako puno slobode na terenu, nismo si uz Lovrića mogli dozvoliti još jednog igrača koji će tu slobodu imati. Na kraju krajeva, vi kad pogledate Aluminij, gdje je gotovo on zabijao golove, Aluminij je zadnje 3 utakmice primio ukupno 12 golova. Definitivno u nekim segmentima trpi obrana, ali oni su stavili sve na kocku. Ono što neki zapravo uspoređuju pa kažu, gle, igra vam Atar, a Šroler vam nije imao dovoljno minuta, pa nije to pozicija. Šroler ima poziciju Fruka, Mitrovića, Lovrića, Tijemena, to su mu krilne pozicije i s druge strane on može vrlo kvalitetno igrati iza prve špice, a tu su Pršir, Kalik, Babec i na kraju krajeva konkurencija u Gorici je sasvim drugačija i definitivno bih ja bio najsretniji da se u ovih 6 mjeseci nije dogodila njegova definitivna odluka da on želi otići. Ja sam to zapravo poštivao, ali da. Ja bih volio da je ostao i da je kod Toplaka dobio priliku. Sigurno bi je dobio nakon odlaska Lovrića i da svi skupa vidimo, ali što je tu je, da. Na kraju krajeva život ide dalje. Tako je. Često u emisiji govorimo o našoj četverolistu, našoj velikoj četvorci, a onda uvijek tu vrlo blizu odmah nakon u sljedećem slijedu je Gorica i to je svima vama u klubu i u gradu Velikoj Gorici na ponos i diku. Ovako pogled na sada, vidim imamo još minutu i pol. Ko će biti prvak? Ajmo gospodo, samo ću pustiti vaše izjave za jednu mjesec dana. Pa mislim da će Dinamo biti prvak. Pa Dinamo je trenutno u prednosti pred svima i definitivno ako vrati Ademija, Ivanušec teško, ali ozlijeđeni igrači, ako će tu imati stabilnost, što manje ozljeda, mislim da ima tu prednost, iako Osijek ne treba zanemariti, jer Rijeku Hajduk je dosta iza i mislim da bi se u ovom trenutku trebalo dogoditi čuda. Pa... Jako teško prognozirati s obzirom da su svi u bod. To je jedna stativa, to je milimetar, to je sudačka odluka koja može odnesti stvari na jednu i drugu stranu, što čini ovo daje draž velikom prvenstvu. Sigurno će do kraja biti bitka. Možda Dinamo ima prednosti tog boda ekstra i koji drži jedan širok kadar i dijapazon i iskustvo koje mu daje pravo da možda ima veće šanse. Puno je derbija do kraja. Pa tamo sam to htio reći. Da, i puno još derbija i sve to skupa, ali recimo pojedini navijači Hajduka kažu ne bude li se uspjelo, Dambrauskas će biti doviđenja, Slaven Bilić čeka u niskom startu. A? Šta mislite? Pa, se može to dogoditi? Slaven Bilić je svjetski trener. Pa u Hajduku se sve može dogoditi. Dobro, pa pita. Da. Mislim da čovjeku treba dati priliku. Jasno. Neno, ali stvarno za kraj, Zlatko Dalić na derbiju, jučer brojna svita elita, uskoro nam kreće i reprezentacija, malo ćemo do Bliskog istoka.
počelo je puno u zadnje vrijeme i priča oko tih malih tokenčića, svašta se nešto lijepo radi. Jedan dojam onako sada kao čovjeka koji je iz samog saveza. Pa mislim da s jedne strane nam treba vremena. Neke stvari smo pokrenuli i te stvari u savezu sigurno ne mogu doći preko noći, ali definitivno strategija i vizija svih ljudi u Hrvatskom nogometnom savezu i predsjednika Kustića koji izuzetno kvalitetno... Čini mi se da jako dobro kontrolira cijelu situaciju. Definitivno je on, ono što sam rekao za Lukšu u Hajduku, on je u ovom trenutku nama u savezu, ali mislim da je ovo u Kataru izuzetno dobro za reprezentaciju jer će to biti jedan malo ozbiljniji team building. Sjetimo se da smo nešto slično imali u Americi prije svjetskog prvenstva u Rusiji, s obzirom da smo mi u reprezentaciji zapravo preko noći prešutno napravili jedan dio smjene generacija. Mislim da je ovo izuzetno važno da se u Kataru, odnosno u Dohi, učvrsti zapravo nekako zajedništvo reprezentacije i da bi, bez obzira što su nas mnogi otpisivali, da bi mogli napraviti nekakve ozbiljne stvari. Dobro, evo ga gospodo, u uho mi govori ovaj producent da je gotovo. Hvala lijepa na dosku. Alene, mi se družimo po terenima, puno dobrih tekstova želim. Hvala lijepo. Ivane moj, jedna rečenica, ja sam obećao Sarajevo, ljubavi moja, radi se savjetnik si predsjednika kluba, za sada tražite sportskog direktora. Tako je, tako je. Bio je derbi sa Željom, poraz. Nažalost, da, ali... Jedno novo iskustvo za mene i suradnja sa klubom visokog ranga kojim sam se ono dao. Surađujem na još nekim drugim poljima sa jednim klubom iz Amerike, ali ovdje možda dajem svog najviše vremena i želim vidjeti taj klub porastu u bliskoj budućnosti. Čunat će vape? Apsolutno. Ja častim. Neno, hvala lijepa na dolasku. Neka Gorica uđe ove malo mirne vode. Znači, ja govorim, sad ćemo se čudno pustiti ga, nije dobro rezultat prošao. Ovo je sad ovaj tijan, nemoj ga sad opet nije prošlo. Valjda će biti sad sve u redu i neka osmijeha na licu. Hvala lijepa na dolasku, a mi do kraja donosimo ekskluzivan intervju sa Domagojom Duvnjakom. Sutra naša reprezentacija se okuplja, nakon toga s predsjednikom Cibone, pa još puno toga odbojka, naravno, ženska, muška. Ostanite s nama. Ekskluzivno uoči okupljanja naše rukometne reprezentacije za Sport nedjeljom govori kapetan Domagoj Duvnjak. A bili smo i u Cibonu i posjetili novog predsjednika kluba. Kaže, gospodo, dođite, želimo s vama podijeliti nove, dobre informacije oko Vukova Stuškanca. Opet promoviramo rad i akcije naših mladih sportaša kroz tika-taka nogometno natjecanje. Odbojkaši mladosti osvojili kup, isto kao i odbojkašice Marina Kaštela. A imamo još nekih vrlo intrigantnih tema nakon koji će, sigurni smo, opet telefoni našeg producenta doslovno se užariti. Ostanite s nama. U ovoj igri su znanje, planiranje i eliminiranje. U igri su ljubav, sreća i strah. U igri je pobjeda, poraz i strast. Crobet, sve je u igri. Svatko ima svoju viziju idealne nedjelje. Za Horvatove, taj dan rezerviran je za obitelj, mlade i starije, uz osmijehe i slasne domaće zalogaje. Kupujte subotom, nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Mjesec je progresivnih naočala u Livisionu. Izaberi svoju akciju. Progresivna stakla već od 1720 kuna ili 1 plus 1 ili poklon okvir do 1000 kuna. Akcija plati 9 mjeseci, a nosi 12 mjeseci je za kontaktne leće, 2 plus 1 te uzmi dodatno otopinu. Outlet kupone nađi na aplikaciji te iskoristi 50% popusta. Tvrtka Promo vodeći je proizvođač montažnih kuća u Bosni i Hercegovini i regiji sa 60-godišnjim iskustvom u proizvodnji. Posljednjih godina prisutni su u Skandinaviji kao i drugim zemljama Zapadne Europe. Kupcima nude fleksibilne i funkcionalne kuće koje je jednostavno prilagoditi individualnim potrebama. Misija tvrtke je izgradnja domova u kojima ćete se zaista dobro osjećati. Sve što trebate za novi dom, Promo. Skelin Mont iz Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alustolarije, kao i staklarskih proizvoda.
Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelin Mont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelin Mont. Uslijed fizičkih aktivnosti povećana je potrošnja magnezija u organizmu. Benatur Ionic Magnezij je zbog svoje visoke i brze apsorpcije postao neizostavan dio većine profesionalnih sportaša. Isprobajte i vi, te osjetite moć Benatur Ionic Magnezija. Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i fritomisli. Maredo, ručak za bolji dan. Autoprikolice HR je specijalizirana trgovina za prodaju autoprikolica, rezervnih dijelova i opreme. U ponudu imamo i veliki izbor rezervnih dijelova i dodatne opreme za autoprikolice renomiranih europskih proizvođača. Iza nas stoje tisuće zadovoljnih kupaca i preko 10.000 prodanih autoprikolica. Posjetite nas i uvjerite se u kvalitetu naše ponude. Autoprikolice HR. Dođite i uživajte u našoj domaćoj kuhinji i prirodnom okruženju na dvije predivne terase. Mislili smo i na vaše najmlađe koji će u svom Kids Corneru moći igrati se dok vi u miru uživate u specijalitetima našeg šefa kuhinje. Grill i pasta bar Il Camino na Zagrebačkoj aveni 104B. Tu se jede fino. Odbojkašice Marina Kaštela pobjednice su ovo sezonsku kupa Hrvatske Snježana Ušić. U finalu sa uvjerljivih 3-0 bile su bolje od svojih gradskih suparnica Kaštela. Finala je bilo dosta zanimljivo, ali mi smo ušli sigurno u utakmicu, pogotovo jer smo znali smo da smo zaslužili taj kup, jer smo imali jako tešku, odnosno najtežu utakmicu u polufinalu. I tu smo zapravo pokazali koliko vrijedimo i zbog toga smo bilo dosta mirno u finalu i iako je Kaštela pružala dosta dobar otpor, mi smo to iskoristili i evo, zasluženo osvojili kup. Što se tiče prvenstva, nadam se da ćemo isto tako sigurno odraditi sa utakmice do kraja, a u prvom mjestu će odlučivati zadnja utakmica protiv Mladosti. I isto tako tu ćemo dati sve od sebe kako bi uzeli što bolju poziciju u prvenstvu i kasnije da nam bude lakše za play-off. Kažemo na kraju za sastav Marina Kaštela, ovo je drugi naslov pobjednica kupa. Prvi put su slavile 2016. dok je Kaštela ostala bez naslova i nakon svog drugog nastupa u finalu, prije 4 godine u završnom dvoboju, podsjećamo, izgubile su od Zagrebačke Mladosti. A upravo odbojkaši Zagrebačke Mladosti novi su osvajači domaće kupa u muškoj konkurenciji. U finalnom susretu u Osijeku Mladost je s 3-1 pobijedila domaćina Mursu. Mislim da je to ipak iskustvo ove sezone presudili, imamo dosta jakih utakmica i bili smo dosta mirni u završnici, nakon 33-31 završio set. Na našu stranu otišla je pobjeda, stvarno ekipe čestitke i mislim da je stvarno zasluženo. Po glasu čujem da se feštalo onako, da? Pa glas svakako je utakmice, jer na utakmice je bilo stvarno iznenađujuće prpune tribine, tako da međusobno kad bi razgovarali trebalo bi dosta glasan, ali slavilo se nakon utakmice svakako. Nastavak sezone nudi prvenstvo koje se želi osvojiti. Što kaže ova utakmica u odnosu na potencijalnog suparnika u finalu ili Mladost Kaštelanska, kako već? Pa bit će definitivno zanimljivo, već nas idući vikend čeka regularno kolo kod njih opet u Osijeku. Mi ganjamo da budemo prvi na tablici na kraju ovog dijela regularnog, tako da nam bude lakše za playoff, igramo sa četvrti na tablici. Ako budemo prvi, to će biti vjerojatno Varaždin. Mursa je pokazala da su stvarno dobar protivnik, da su dobra domaćinska ekipa, ali mi znamo šta je naš cilj i šta trebamo napraviti. A to je? Osvajanje prvenstva, definitivno. Na kraju podsjetimo kako je prošle godine upravo Mursa osvojila Hrvatski kup, a tada pobjedom protiv Ribole u finalu. Poštovani gledatelji, malo smo izašli iz našeg studija, a mi smo malo iskoristili priliku da porazgovaramo sa
jedan od najboljih hrvatski u povijesti rukometaša, Domagoj Duvnjak, kapetan, lider, kako Kila, tako i naše reprezentacije s nama je. Nekako smo Domagoj prvo, hvala ti lijepo na vremenu. Nema, na čemu, hvala ti na lijepoj najavi. Pa, samo malo sam, vrtio ove prve rečenice, vrtim film i ja ne znam zašto sam ispalio 2014, stvarno to je 2009. Mi smo sam, te ispratili da, u stvari. Nisi sam sebi htio priznati da je već 13 godina prošlo. 13 godina je prošlo od toga da kad smo Domagoja Duvnjaka na staroj zračnoj luci Pleso ispratili, on je odlazio, bila je onako suza u oku, malo smo brisali tu suzu, bacali smo rižu, neka mu je sa srećom. Pa evo, i 13 godina, puno se toga izdogađalo, a? 13 godina je stvarno jedan dug period. Te 2009. ja sam bio, znači sa 21 godinom, tad sam otišao u jedan ogroman grad, ogroman klub, Hamburg, što je za mene praktički to bilo sve novo. Od tada krećem ovaj put koji traje do danas u Bundesligi, znači ovo mi je već 13. sezona. Sad se pripremati za nekakve postavke, šta je Domagoj Duvnjak osvojio in the meantime, toga je jako puno, ali ću malo biti onako, čekaj, ali vidi, malo ću te zeznut. Znaš šta mi fali? Fali mi je, sve se sjaji, osim reprezentacije koja onako, osim dok 18 godina u Europsko prvenstvo, fali ta zlata. Viš da imamo, 18 godina sam osvojio. A da, dobro, okej, okay, ajde, dobro. Dobro, imaš pravo, dobro. A je, ja to već dugi niz godina ponavljam da mi je to jedna stvarno neostvarena želja. Mislim, sve si individualno uzeo. Je. S reprezentacijom, sve. I sa klubovima, i sa Hamburgom, i sa Kielom, i sa Zagrebom. Tako da, eto, fali to zlato sa hrvatskom reprezentacijom. Ja to uvijek gledam ovako. I da se ne dogodi, mislim da se ne mogu ništa prebaciti, da sam imao jednu fenomenalnu karijeru. A ako se dogodi, dao Bog da se dogodi, niko sretniji od mene. Ma dobro, ti stvarno misliš da ja sad to ozbiljno rekao? Ma to je malo, pa to sam... ja sam ti ozbiljno govorio. Pričam o čovjeku koji je uzeo sve što se moglo uzeti, sad je, da... Možda mu nije tenisca bila kako treba, ono, sjajila. Ali je istina. Ali dobro, ajde, pa bilo bi lijepo, naravno. Bilo bi lijepo, naravno. Evropsko prvenstvo je iza nas. Nažalost, nisi participirao, opet ozljede, opet problemi i tako dalje. Daj mi reci, bilo je opet svega tamo i onda mi smo opet bili nezadovoljni, pa se onda komentari, svašta se obrušilo na hrvatsku reprezentaciju. Jel misliš da još uvijek ima onoga ulja, onoga goriva u svima vama? S obzirom, pogotovo smo dobili ove mlade, neke nova imena koji su zalog za budućnost. Pa mislim da ti su sve već rekao. Znači, hoćeš da ja odem, hoćeš ti davati intervju. Dobro. Kao što sam rekao, mislim, prvenstvo je bilo stvarno specifično. I mi kad smo kretali na priprem, ja na kraj pameti da bi se nešto moglo ovako dogoditi u tim ekstremnim uvjetima, jer jednostavno dečkima se nema šta prigovoriti nego skiniti kapu na prvenstveno tim dečkima koji su došli, koji su uletili iznenada u reprezentaciju i koji su pokazali da je reprezentacija svetinja. Ja se uopće ne bojim za budućnost hrvatskog rukometa. Mi kad pogledamo, mi smo 2020. osvojili zadnju medalju. Bili smo viceprvaci Europe. Imali smo kiks u Egiptu. Na svjetskom? Na svjetskom prvenstvu. Ja sam to već par puta rekao. Je li kiks ne odlazak na olimpijske igre isto? Pa je. Ne zbog na francusku i onu priču, jel? Pa je, iskreno je, ali taj turnir, mi moramo biti iskreni reći da smo mi odigrali dobar turnir. Meni je žao te utakmice sa Francuskom, mi smo tu izgubili što se nismo kvalificirali na olimpijske. Mi smo imali Francuze u šaci, mi smo vodili do 45-50 minute i na kraju smo izgubili 4 razlike, što je jako puno bilo. Da smo izgubili jedan razlik, ja mislim da bi mi prošli na olimpijske igre. Meni je žao te utakmice. Budućnost imamo, stvarno imamo budućnost. Hrvatski rukomet ima budućnost. Vraćam se na Egipat 2021. gdje smo stvarno bili jako, jako loši. I tad je već bila korona, prazna dvorana. Mislim, bio si na 100 utakmica, znaš kakva je atmosfera kad mi igramo, kad se dođe. Kad čuješ kripu tenisica, naravno, bi se odšao svačevac. Naravno, a s druge strane, mi smo imali prvenstvo u Austriji i Švedskoj gdje gorile su dvorane, puno naših navijača i to je nas vuklo, to je ta nekakva euforija.
gdje smo došli na kraju do finala. Sad, nažalost, toga nije bilo ovog puta. Ovo prvenstvo je tako bilo specifično. I opet smo odigrali par stvarno vrhunskih utakmica. Ne smijemo zaboraviti da smo i protiv Danske igrali jednu stvarno fenomenalnu utakmicu. I opet se vraćam na te navijači gdje su poslije poraza od Crne Gore. A jesmo li mi to samo postali ko narkomani, ovo uvjetno kazano, naravno, kad su navijači u pitanju. Dakle, mi stvarno, kad ne igramo dobro, kad se čuje huk s tribina, vi poludite dole na terenu. To je doslovno tako. Je tako? Je. Evo, ja ti to iskreno kažem, to je definitivno tako. Pogotovo i kad dođeš na terene, ti igraš praktički svaki drugi dan. Ti jesi umoran, tebe boli ovo, boli te ono, svi su umorni. Ali ti kad čuješ te tribine, ti letiš. Da, da. I to da. Je jednostavno tako. Ja se nadam da hrvatska rukometna reprezentacija, da će ljudi nastaviti pratiti reprezentaciju. Mislim da, a ja mislim da je taj kult stvoren, da teško to može neko uzeti. Ja se nadam, moramo biti iskreni i reći da dvije godine već nismo bili... Malo apsiniramo. Naravno, znači 16. mjesto u Egiptu i sad 8. mjesto, što za našu reprezentaciju mi moramo uvijek, naravno, težiti najvišem. Mi uvijek težimo da uđemo u borbu za medalje. Mm-hmm. Ali s druge strane ima ekipa koje isto tako žele ući u borbu za medalje. Slažem se, ali ima li Dule onaj komentar, pazi, mi imamo sada Švedsku na vrhu, je li tako? Točno. Ali Švedska nije bila na vrhu jedan izvjesni period. Švedska nije... Ogromna drugi, rupetina je bila. Ogromna, je tako? Točno. Francuska imala neki mikro transfer, Francuska je tako? Francuska imala u 2-3 godine zaradni su prošli grupu. Sad, gledaj, mi smo... Pardon, zaradom, ali nisu u Srbiji 2012. prošli grupu. Ali su imali jedan transfer, ja to zovem transfer, bypass, dok su neki otišli, dok nisu ozljede se riješile Nikole Karabatića, ali u krajnjoj liniji neki novi klinci su došli. Mi na neki način nismo ono baš otišli, danas nema sad jednu 5 godina pa smo negdje na 15. mjestu. Točno tako, da. Ali smo tu negdje, šuškamo se, muškamo Jesmo. Se, vrtimo I uvijek, se, šuljamo i uvijek, se. Ja kažem da uvijek imamo šanse, uvijek za to polufinale koji svi uvijek prije prvenstva govorim da nam je to cilj, ali ja opet moram biti iskren i reći da druga reprezentacija je stvarno, taj rukomet se podigao se stvarno na jedan viši nivo. I jako puno reprezentacija dobrih ima u Europi, na svijetu, tako da nije lako. Ali to je još jedan dokaz da taj hrvatski rukomet od 2003. godine kad su dečki osvojili zlato u Portugalu, pa do 2021. mi smo, najlošije mjesto je bilo 6. mjesto. I to rijetko koja reprezentacija ima. Pa i statistički sad kad gledamo, mi još uvijek smo u samom vrhu kad su medalje u pitanju i ta jedna kronologija nastupa na velikim natjecanjima pa praktički do završnica. Puno reprezentacija, puno država ulaže više u sport. Naravno, to je sad politički, ali mislim, ali to je istina. Mi smo prije imali jako hrvatsku ligu. Znači, ja mislim da i Zagreb i onda Metković da su uvijek imali problema kad su igrali na gostujućim terenima. Ja sam još bio tad mlad, ali to je istina. Da. Tako da sad, Bogu hvala, Zagreb u Ligi prvaka, nek se igra stvarno igraju odlično i non stop su u Evropskoj ligi, što je vrhunsko za hrvatski rukomet. Tako da, sve je to povezano jedno s drugim. Prošao si, nekoga ću možda propustiti, Červara, velikog trenera. Babić te je trenirao u reprezentaciji Goluža. Daj mi reci, fali mi ko? Ne fali ti niko. I Cveba. Je tako? Hrvoje Horvat. Po čemu je Hrvoje Horvat, on je aktualan, po čemu je on, ima li on nešto drugačije u odnosu na ove prethodnike? Pa svaki trener ima svoj stil koji gaji. Svaki trener je drugačiji na svoj način. Dobro. Ja sada ne da mi se, mislim da mi se govoriti o trenerima, ko šta voli. On je mlad, je naše proizvod. Znači, Horvat je naš proizvod koji je već bio u Dubravi. Tako je. U Dubravi bio. Dobro, i u mlađim kategorijama reprezentacije, pomoćnik i sve to. Takav trener, ja smatram da trener, izbornik Hrvoje Horvata zaslužuje priliku. Opet se povraćamo na ovo prvenstvo gdje je bila specifična situacija i gdje izbornik Hrvoje Horvat i pomoćnik Ivano Balić s stručnim cijelnim stožerom nisu mogli
pokazati pravu sliku hrvatske reprezentacije. A mogu te nešto pitati? Teško pitanje. Ma ne, ti sam te samo pitati. U emisiji kad je bio on tjedan dana prije tebe, malo smo dotakli, ali on isto nije pretjerano se vraćao na to, ali treba li Hrvatskoj, ajde bit ću diplomata ja, treba li Hrvatskoj nakon Evropskog prvenstva da se, Evropskog prevelikog natjecanja, da se izborniku drži prodika? Znaš šta mislim? Pa znam na šta misliš. A slušaj, to je, ja mislim da to nije u redu, definitivno, da izbornik je taj koji odlučuje, znači koji odgovara za rezultat. Ja se opet vraćam da izbornik nije mogao pokazati ono što hrvatska reprezentacija je mogla dati na prvenstvu radi koronavirusa. Kako bi bilo, možda bi bili loši, to niko ne zna, možda bi bili bolji, to niko ne zna, ali izbornik imao nekakav svoj, znači on je razmišljao nekako, htio je posložiti reprezentaciju, kako je on zamišljao, on je zvao te igrače koje on smatrao da je trebao zvati, ali jednostavno nije bilo mogućnosti da se pokaže. Mislim, ja sam, inače ne volim takve, kad se drži izbornik u prodige, kad mi to sve gledamo nekako kao da nam to ovisi o životu. Ja sam prošao u Njemačkoj, isto, dok sam mlađi bio, meni svaka utakmica, svaki poraz me bolio. Ja nisam mogao doći sebi dva dana. Ali onda shvatiš da to je samo poraz u sportu. Da dolazi novi dan, nove utakmice, novi treninzi i da je ona sljedeća utakmica najbitnija. Imperativ sad naravno je svjetsko prvenstvo, prvo kvalifikacije, jeli? Imperativ svjetsko prvenstvo i potencijalno odlazak na Champs-Élysées. Točno. Aha, da. Olimpijske igre? Da. To je, da, 2024. godina. Čekaj malo, moram to reći. Ja sam pokazao quattro stagioni picu, ti si rekao, ma ne, di ću ja još toliko igrati. Nisu to 4 godine, to su 2 godine. E pa znam, a već si mi sad na 2 počeo štucati. Da mi to kaže, da, treba. Ali znaš kako ti... Kapitane. Ja to gledam sasvim drugačije, zato što ja ne znam šta će sutra dogoditi. Jednostavno, pojma nemam, ne zna niko šta će se sutra dogoditi, tako da to što si rekao, imamo utakmice ili nemamo, ne znam, vidjet ćemo kakva će situacija biti. Imperativ da odemo na svjetsko prvenstvo i na tom svjetskom prvenstvu, ja mislim da se svjetsko prvenstvo odlučio već ko ide na olimpijske tako igre. Tako je. Sam svakog sportaša, sam svake reprezentacije je odlazak na olimpijske igre. Mi ne bježimo od toga. Koliko ćeš još igrati? Daj, ispratili smo te tamo. Ali sljedeće dobro, kako se osjećaš? Čekaj, čuješ kako puca se? Puca sve, ma mogu, znači kad te vidim na utakmici. Dobro se osjećam, zdrav sam, to je najbitnije, imao sam tih malih problema sa koronom i sa leđima. Ja sam produžio ugovor u Kielu do 2024. Znači još 2 godine. Šta će poslije toga biti, stvarno ne znam. Imat ću tad već 36 godina, dobro, što nije mala brojka. Slušat ću svoje tijelo, ako tijelo kaže dosta, neću ići glavom kroz zid. Daj mi reci, šta razmišljaš, ti čini se baviti? Ne znam. A daj, nemoj me zezati. Baš ništa, nisam razmišljao. Znači ja trenutno ne znam šta ću raditi poslije karijere. Volio bi ostati u rukometu. Dobro, to. Rukomet mi je dao sve. Dobro. I volio bi tom rukometu vratiti barem minimalno. E sad, znaš kako šta, se... Kako? Stvarno ne znam. Stvarno ne znaš? Ne. Ali u rukometu? Volio bi ostati u rukometu, da. A reci mi, jesi li nešto si zaradio u svom životu, jesi ko svi ostali sportaši nekretnine, radiš li nešto po tom pitanju? Jel ulažeš, ima. Nešto vrtiš, nešto kombiniraš? Ima. Dobro, ali nema otići u tom pravcu, ono sad Domagoj Duvnjak, 40 godina diplomiranih građevina. Ne. Znači, treba školu završiti sad. Ima, ali ipak mislim da ću ostati rukom. Kakvi su planovi, šta je želja sa Kielom? Uvijek sve najjače, najtop, sve mi jasno, ali evo malo, ajde približnjam. Kako uopće to, taj Kiel, šta je to? Kako to izgleda? Sve posloženo, jel'a? Ko u Zagrebu, ko u Nexevu,
ko u Sinju, kad doješ sve ti je složen, a? A dobro, ajde malo. Je, sve je posloženo. Ono što je mene privuklo u Kiel, to je što svaka utakmica je, dvorana je puna. Znači, točno se zna, 10.249 ljudi na svakoj utakmici. Nevjerojatno. Bundesliga. Bez obzira li igrali protiv zadnjeg ili protiv prvog, uvijek je puna. Karte se daju u nasljedstvo, nasljeđuju se karte, ali opet se vraćamo tamo gdje nam je mjesto i Kiel kao grad je super, 250.000 stanovnika, ovako. Bombončić? Je, ni mali, niti je prevelik, ni premal. Tako da ja stvarno uživam gore na sjeveru. Prije nego što krene prvenstvo, nam je cilj Bundesliga, da osvojimo Bundesligu, Final Four Kupa i Final Four Lige prvaka. Sjajno. O, kad si rekao ostati u rukometu, jel misliš kod nas ili... Ne, definitivno kod nas. Fali mi Hrvatska. Jako mi fali Hrvatska. Kapetane. To su 13 godina, je stvarno dug period i volio bi se vratiti. Hvala ti za prekrasne godine u rukometu i ono što nas čeka za svjetsko prvenstvo, nećemo se, on je oproštajni govor. On je oproštajni. napravit ćemo oproštajnu priču. Puno zdravlja i puno sreće tebi i obitelji i evo, družimo se prvom sljedećom prilikom. Hvala i pozdrav svim gledateljima Sportske televizije. Eto ga, dragi prijatelji, Domagoj Duvnjak sa pun energije i elana, a to je ono kad ti vođa ima impuls, onda kako će ostala vojska, vojska mora pratiti, ma nema problema, to je sve zalog za one stvari koje nas čekaju. Idemo mi dalje, dragi prijatelji. Skelinmont i Šibenika vodeća je tvrtka u proizvodnji i ugradnji PVC i alustolarije, kao i staklarskih proizvoda. Višegodišnjom garancijom kvalitete Skelinmont stekao je povjerenje kupaca te brojnih poslovnih partnera. Kontaktirajte nas ili posjetite naše izložbene salone u Šibeniku, Vodicama i Splitu. Skelinmont. Kada ste zadnji put stavili odmor na popis za trgovinu? Obitelj, zajedničke trenutke, nove uspomene i avanture. Kupujte neki drugi dan. Nedjelja je stvorena za ljepše stvari. Vaš KTC. Želiš li studirati na studiju koji je prilagođen tebi? Studiju na kojem je praksa važnija od teorije. Kuhati s najboljim šefovima. Programirati od prvog dana. Onda je Aspira pravi izbor za tebe. Studiraj srcem. Aspira. Sinergija igre, emocije, usluge i dizajna. To su Ribaj Stars Zagreb i Varaždin. Najveći automat klubovi u Hrvatskoj. Jedan prst je sve što vam treba. Pokaži svima sretni prst i uživaj u najjačim bonusima Krokazino. Tvrtka Promo vodeći je proizvođač montažnih kuća u Bosni i Hercegovini i regiji sa 60-godišnjim iskustvom u proizvodnji. Posljednjih godina prisutni su u Skandinaviji kao i drugim zemljama Zapadne Europe. Kupcima nude fleksibilne i funkcionalne kuće koje jednostavno prilagoditi individualnim potrebama. Misija tvrtke je izgradnja domova u kojima ćete se zaista dobro osjećati. Sve što trebate za novi dom, Promo.
Zagrebački restoran Maredo godinama je poznat po roštilju, večerama i izlascima. Od sada redefiniran u ponudi sa svježom ribom s naglaskom na ručkove. Šef Mario Mihelj podigao je razinu jela s roštilja, dodao divlju ribu, rižota, salate, gregade i frito misli. Maredo, ručak za bolji dan. Autoprikolice HR je specijalizirana trgovina za prodaju autoprikolica, rezervnih dijelova i opreme. U ponudu imamo i veliki izbor rezervnih dijelova i dodatne opreme za autoprikolice renomiranih europskih proizvođača. Iza nas stoje tisuće zadovoljnih kupaca i preko 10.000 prodanih autoprikolica. Posjetite nas i uvjerite se u kvalitetu naše ponude. Autoprikolice HR. Dođite i uživajte u našoj domaćoj kuhinji i prirodnom okruženju na dvije predivne terase. Mislili smo i na vaše najmlađe koji će u svom Kids Corneru moći igrati se dok vi u miru uživate u specijalitetima našeg šefa kuhinje. Grill i pasta bar Il Camino na Zagrebačkoj aveni 104B. Tu se jede fino. U pozadini pjesma Hea Hea Cibosi, koja je uveseljavala 70. posebno 80. godina navijače košarke u Zagrebu. Mario Petrović, predsjednik košarkaškog kluba Cibona, naš je gost. Mario, konačno ćemo nešto kazati o Ciboni. Hvala lijepa na vremenu koje ćeš odvojiti za Sport nedjeljom. Pa hvala vama prije svega na vašem vremenu. Nama je jako bitno i kao klubu i kao pojedincima koji smo prije 3 mjeseca ušli u ovaj klub, da imamo podršku medija u onome u čemu trebamo imati podršku, u onome što ne radimo dobro da nas kritizirate, i mi smo tu stvarno otvoreni. Ovako kako ste vi na početku rekli, dakle meni je bilo iluzorno da sjednem dakle, na mjesto predsjednika Cibone i da u tom trenutku dakle, počnem pričati o tome šta će se raditi u Ciboni. Ja mislim da je 3 mjeseca, to jest evo sad već 3,5 mjeseca, jedan fini optimalan period u kojem se moglo dobro procijeniti dakle, šta smo zatekli u klubu, mogli smo odraditi ne samo prve korake, nego one već druge, treće i četvrte korake, i mogli smo zacrtati si neki smjer što smo danas evo, na ovoj nekoj preskonferenciji i komunicirali. Kako je stanje u Ciboni? Pa, ono što smo mi zatekli, i to smo dakle, više puta komunicirali javno, ne ja doduše, a evo, sada u ovom svojstvu i ja osobno, dakle, mislim da je to bilo ispod svih nekih profesionalnih razina kako bi jedan klub trebao funkcionirati. I tu ne mislim sad da je to samo, da su to za to odgovorni ljudi koji su prije nas vodili Cibonu. Ja mislim da je jedno zanemarivanje vrhunskog sporta kod nas postoji dugi niz godina. Tog smo svi mi koji smo ili u sport ili u sportu svjesni i sami gledajući košarku. Nogomet tu odmah možemo odvojiti, ali košarka je tu stubokom stradala zadnje desetljeće u Hrvatskoj, šutke je pala na neki način i klubovi muku muče sa preživljavanjem. I to nije samo raritet neki koji krasi Cibonu, to je nešto što i drugi klubovi se muče s tim, i mi smo toga svjesni, svi međusobno razgovaramo i vidimo, i mi želimo da smo mi u budućnosti neki predvodnik koji će takvu politiku i odnos prema sportu, a prije svega prema košarci, klupskoj, ovdje govorim o klupskom sportu i klupskoj košarci, koji će to promijeniti. Cibona trenutno, sada ovo što je poznato, vaši financijeri, kažemo to tako, su rekli oko 33 miliona kuna je dug Cibone, plus čeka se još otprilike procjena 2 ili 3 oko problema, odnosno financiranja, odnosno povrata ili kako god želite prema gradu. Ali je nešto što je fascinantno, u jednom trenutku čuli smo od vas, od vaše ekipe, da sljedeća sezona je namjera da se uđe ono, nula. Što je stvarno, evo, 16 godina emisije, još nisam čuo da je u Ciboni nula. Da, pa evo, nisam ni blizu. Da, nisam ni ja čuo. Ono što ja mislim da čega se trebamo čuvati i čega se ja sad čuvam u javnom nastupu, a to je velikih i velebnih obećanja. Euforije. Znači, euforije. Uh-huh. Znači mi moramo biti realni. Dakle, ja sam rekao dakle, i gradonačelniku kad smo komunicirali, bili na sastanku, ja sam rekao mi ili ćemo uspjeti spasiti klub
pa ćemo dakle nastaviti taj klub postaviti tamo gdje on zaslužuje i biti. Dakle, ili ćemo jednostavno svi zajedno uzeti svoje stvari i otići iz kluba. Uh-huh. Dakle, nema druge opcije. Jer klub de facto, znači naši gledatelji, tj. Vaši gledatelji moraju biti svjesni toga da je klub de facto u stečaju. On nije de jure, ali de facto on ima dug od, kako ste rekli, kako smo komunicirali, 33 milijuna kuna. Dakle, kad imate takav dug, kad imate negativni cash flow ili ga uopće nemate, pa o čemu mi pričamo onda? Znači, šta smo mi to zatekli? Kad imate problem da zbog nepokrivenih računa od prošle godine ne možete u ovoj godini računati čak ni onu minimalnu pomoć grada koja je namijenjena za vrhunski sport i za klubove, znači imate tu situaciju, onda kad zbrojite 2 i 2, kažete pa okej, onda ovaj klub jedino može u stečaj. Pa ne znam, četvrtu ligu ili kako već to zakonski bi išlo. Ali evo, dakle, zato kažem, velika obećanja ne želimo davati, ali ako smo se već prihvatili ovog posla, kao ljudi koji dolaze uglavnom iz poduzetništva, onda želimo da napravimo kako treba to. I tu pregovaramo sa fondovima, sa sponzorima, i to nije jedan u pitanju, nego više njih, i želimo, dakle, još smo pod NDA-om, dakle, pod tajnosti podataka, pa ne možemo govoriti sa o njima imenima. Sa imenima, i ne bi bilo ni za njih, ni za nas to dobro, ali idemo u tom smjeru. Znači, taj proces možemo nazvati preko trnja do zvijezda, a da li ćemo doći do zvijezda, to ćemo tek vidjeti. Znači, ozbiljnim firmama, ozbiljnim partnerima koji prepoznaju važnost jednog brenda, jednog utjecaja samoga na sport kluba Cibone, to bi nekakvih 6 milijuna eura bilo fenomenalno, a ne tako puno. Ali treba se pronaći. Imate li vi, znači vi imate već sada, ja ću reći to tako, na stanju, tako se kaže u građevini, na stanju imamo mogućnost da stvorili se uvjeti da sljedeća godina bude od strane sponzora pokrivena. A to znači onda automatski i blagonaklonost grada, drugačija dioptrija gospodina Tomaševića prema Ciboni i tako dalje i tako dalje. Pa evo, ja ću još jednom reći da to je naša namjera. To je put koji smo mi sebi zacrtali. To je smjer koji mi idemo. Ivan je kao financijski direktor dobro rekao, i ja ću tu negdje parafrazirati njegove riječi, a to je da je još dug put. Znači, dug put ne znači još 3 godine, nego dug put znači još 3, 4, 5 mjeseci koje nama predstoji mukotrpnog razgovora i dogovora da oni koji gledaju ovo sve što se oko nas dešava shvate da je to dobro za njih. Jasno. Jer, dakle, ljudi često imaju drugačiji pojam o tome i dojam da, eto, samo treba zakucati na troja vrata velike firme. Ne ide to tako, ali je li stvarno realno ili koliko je realno, ova publika se tu napali za jedan dobar rezultat, 6000 ljudi u dvorani. Znate, to su emocije strašne u ovom klubu, to vi jako dobro znate. Je, ja to kao rođeni Cibonaš, dakle, kojeg je moj tata odgojio tako da, dakle, da navijam za Dinamo i za Cibonu, i ja to uvijek vrlo jasno komuniciram. Rođen sam s tim klubovima i pratio sam ih od malena, pogotovo kad sam došao živjeti u Zagreb prije sad već 27 godina. I vezan sam za oba ta kluba. Cibona mi je prirasla srcu i ja mislim da naš zadatak ne smije biti ništa manje od ovog što ste vi rekli. Znači, ima malo i emocije, znači ima malo puno emocija, mora, ja bih rekao. Mora biti emocije. Ja mislim da tu samo jedna čista, hladna poduzetnička priča ne može funkcionirati. Da tu moramo svi imati emociju. Ja mislim da svi ovi koji su ljudi sjedili za stolom, dakle, koji danas sjede na nekim čelnim pozicijama Cibone, svi imamo dubinski u sebi tu jednu emociju za klub, za grad, za to da je taj klub dio grada, dio svih nas, dio identiteta. Jer ako ćemo iskreno, dakle, pa koji identitet i brend je jači od Cibone? Ne govorimo o stanju u Ciboni, ne govorimo o povijesnom track rekordcu toga svega. I sad, vi imate situaciju ili ga pustiti da umre, dakle, neće on nestati, dakle, on će patvoriti u nekoj prosječnosti, kao i do sada, ili ga probat izbaciti na veliku scenu. Mi želimo to. Mi iskreno želimo ga izbaciti na veliku scenu. Ali, dakle, bilo bi ono pretenciozno da ja vama kažem da to je tako, mi smo sve riješili. Ma nismo. Ne, naravno ma nismo. Da ne. Ali ajde vi meni sad recite, zar Cibona zaslužuje nešto manje od toga? Apsolutno ne, samo zaslužuje više. Zaslužuje punu dvoranu, i ono što je vrlo važno,
zaslužuje Europu. E, to je nešto na čemu se Sport nedjeljom jako trudio svih ovih godina. Jedan dio koji smo, poštovani gledatelji, pričali svo ovo vrijeme kada je Cibona, Split ili Zadar, naš trolist u regionalnoj ligi, a i u povijesti, ja sam ovdje govorio, nedostaje mi u Jazinama Valencija, nedostaje mi ovdje Aris, da ne izmišljamo, ne tražimo Bajerne, ne tražimo Real Madride, iako su ne tako davno bili tu stanovnici, koristili ove svačionice. Spominjalo se tri natjecanja sljedeće sezone kao jedna od ideja, znači nije to odluka, jedna od ideja. Nije odluka. Naglašavamo, jedna od ideja. Dakle, domaće prvenstvo, regionalnu ligu i Europu. Pokazalo se, znamo, još kada je bio iz Pahija, čini mi se da sam u pravu, da se igrala tri natjecanja, jako je teško to bilo popratiti. Hoćete morati se odlučiti u nekom trenutku ili ćete čekati da, recimo, Košarkaški savez s jedne strane zajedno sa regionalnom ABA ligom uskladi taj kalendar, pa da se jedno vrijeme igra jedno natjecanje, pa drugo vrijeme drugo natjecanje, a dok se igra u Europi da se funkcionira. Ja bih rekao da smo mi prije svega ljudi koji danas vode Cibonu, ljudi koji grade, a ne razgrađuju. Dobro. I mi to pokušavamo, tu našu energiju prenijeti i, dakle, na savez koji ide prema nama i mi prema njima, i na ABA ligu, na čelne ljude tamo, dakle, i na Hrvatsku ligu. I mi pokušavamo se dogovoriti, znači, najbolje rješenje šta je za hrvatski sport, u ovom slučaju košarku, najbolje. I šta je za Cibonu najbolje. Ne možemo, dakle, sami znate, mi smo svjesni i realisti smo i znamo, dakle, i kao ljudi koji su u sport i uz košarku, da je nemoguće igrati na ovaj način. Kako na ovaj sad, način, postojeći paralelno u tjedan. Paralelno, ne. S druge strane, nije poanta priče u tome niti da naši klubovi u ABA ligi iz tjedan u tjedan na neki način dobivaju šamare po 30, 40, 50 razlike, a isto tako da u konačnici da pobjednik ABA lige, ako Cibona se desi ove godine, recimo hipotetski, da ti ne možeš ići u europsko natjecanje nekome nešto zajamčeno. Ona to nije poanta sporta. Pa dobro, sve ste rekli, ono što bih ja samo, dakle, sa oprezom tu išao prema tome, da li se to radi o BiH klubima, srpskim, crnogorskim. Sve jedno. Dakle, svi moramo imati, dakle, jednake prilike, jednake šanse. Ja mislim da svi klubovi, dakle, na kraju ABA liga ima centralu ovdje u Zagrebu, u Hrvatskoj, Hrvat je direktor. Ja ne vidim razlog da tu neke stvari ne možemo u pozitivnom smjeru pokrenuti. Dobro, imamo mi tu i još naših ljudi u regionalnoj košarkaškoj ligi, ali okej. Okay. Što je bilo sa, samo još ovako kratko, spomenuli smo gradonačelnika Tomaševića koji je, kad je ušao u skupštinu i počeo govoriti o problema grada Zagreba, kad je Sport u pitanju, spomenuo je samo Cibonu kao problem, jel? S druge strane, kakvi su sad? Jeste li ga uspjeli na neki način uvjeriti? Radimo, pokušavamo napraviti dobro, dajte nam samo malo vremena, interes nam je zajednički. Pa ja mislim da je gradonačelnik to pokazao i rekao je nama, to komunicirao direktno na prvom sastanku koji smo još imali davno i rekao je vrlo jednostavno da on misli drugačije nego ovo što ste vi sada rekli meni, on bi se drugačije počeo ponašati prema Ciboni. Drugim riječima, on želi da se Cibona spasi, politika koja je sada želi stvarati okvir, ne želi sudjelovati direktno kao što je to bivša politika sudjelovala. Za nas je to odlična situacija, zato što mi isto tako idemo u smjeru, dakle, te neke vrste depolitizacije. Ali da se ne shvati krivo, dakle, klub, dakle, može se depolitizirati u smislu da političari ne upravljaju sa klubom. Ali ne treba se promijeniti jedna stvar, a to je da s politikom moramo surađivati. Jasno. Nema bez politike ničega, na kraju krajeva, a pogotovo u Hrvatskoj ne. A moram to pitati, jeste li se porazgovarali s onim ljudima koji su isto tako imali želju ući u klub? Mi smo vrlo otvoreni za sve ljude koji žele dobro Ciboni. I to ne samo na ovoj deklarativnoj razini, nego i stvarno. Tako da mi sa svim ljudima koji žele dobro Ciboni razgovaramo i za njih ima mjesta. Znači, ne može Cibona biti zatvorna priča, ali da bi se to postiglo, prvo se moraju riješiti oni osnovni problemi. Jer u principu, znate kako se kaže, 100 babica kilavo djete. Znači, ne može. Znači, neko mora preuzeti odgovornost. U ovom slučaju smo mi tu preuzeli odgovornost. A šta kaže Aco Petrović? Pa evo, ja nisam imao tu prigodu sa Acom razgovarati još uživo, ali evo sada javno ga pozivam da dođe kod nas i na kavu i na čašicu razgovora i mislimo da će i on prepoznat smjer u koji ide klub. Dakle, ja i nosim to prezime pa sam ponosan na Petrovića u našoj košarci
osobno poznam Biserku i mislim da tu za njih u Ciboni mora imati mjesto. Mario, hvala lijepa na vremenu. Puno sreće želimo u daljim mjesecima koji će sigurno biti ovako krvavih koljena, ali za dobrobit Cibone hrvatske košarke pratit ćemo vas i dalje. Hvala lijepo. Kako smo i obećali, kad smo se zadnji put vidjeli na veslačkom, odnosno tim terenima, Stanislav Kljutić s nama je, a to znači i nogometna liga, tika taka, zimska liga, koja polako, ali sigurno ide svojim kraju. Evo tu smo na, ja bih rekao već polako, legendarno nogometno terenu, nogometne škole Devetka u Zagrebu, mali klinci, to je 2015. I tako je, uglavnom, opet jedna plejada i slet mladosti nogometne u Zagrebu. Jel možemo podvući crtu i reći uspjeli smo? Mislim da možemo podvući crtu. Evo, nakon 13. vikenda igranja završila je naša zimska liga. Ko što znamo, u današnje vrijeme pandemije, razno raznih najava, ratova i svega, mislim danas vidjeti ovu današnju mladež ovdje opuštenu, sretnu i veselu, da smo potpuno ispunili svoj cilj koji smo planirali. Kažem, zadnji put kad smo se vidjeli u Veslačkoj sjajno je bilo, opet veliki broj mladih igrača, svi oni u stvari igrači koji na neki način možda malo manje participiraju svojim klubovima u onim minutnim dijelovima, ono što se kaže. E sad, jesu li roditelji, odnosno prvo ćemo reći pak djeca, a onda i roditelji zadovoljni kad već, kažemo tako, rade ulog prema svojoj djeci, pa neka i osjete malo pravu natjecateljsku dražu. Pa ja mislim da jesu, ali tu svi dobiju šansu. Tu su djeca koja nekad manje igraju u prvenstvu, onda ovdje imaju nekakvo svoje natjecanje. Na kraju su svi okrunjeni nekakvim medaljama i nagradama i mislim da svi možemo biti zadovoljni. Velika prednost što nam se ovu cijelu zimu smo natjecanje imali vani poslužilo i lijepo i sjajno vrijeme i sve. Ako velim da ćemo mi ovaj idući vikend kad završava zimska liga podijeliti 1258 medalja, 160 kipića, 68 pehara, mislim da to samo može biti jedan veliki pljesak i tim roditeljima i toj djeci koji su cijelu zimu učestvovali na ovoj ligi. S obzirom da mi to pratimo, moramo zapljeskati tebi osobno, Stanislave, i tvojom timu ljudi koji nije baš pretjerano brojan, ali ima vas dovoljno da tako pokrijete ovako vrijednu priču, sportsku, nogometnu priču. Je li sve skupa napredovalo u odnosu na evo protekle sezone koliko se družimo? Pa mislim da je napredovalo dosta, posebno što se tiče na nekakvoj znači masovnosti. Iz godine u godinu zimska liga raste kao i sva natjecanja u našoj organizaciji. S time znači mislim da nam je to dovoljan razlog, znači da je to kvalitetno natjecanje gdje klubovi i djeca to prepoznaju i kroz masovnost se to omasovljuje stalno sve više i više. Ove godine, kao što sam rekao i zadnji put, 234 ekipe znači učestvovalo na zimskoj ligi. Ja mislim da takvo natjecanje ne samo u ovom dijelu, nego možemo reći u ovom dijelu Europe, turnirski dio gdje se raspored radi vikend za vikend, mislim da je to jedna dobra priča, kao što sam rekao, je zadnji put koju ćemo stalno dizati sve dalje i dalje da bi ta djeca čim više bila na svježem zraku, bavila se znači sportom, da se djeca socijaliziraju kroz ovo sve, to je cilj posebno u današnje vrijeme, da smo čim više na tim terenima i da se družimo i da vidimo sretna dječja lica i osmijehe ovako kad dobe medalju, ta su djeca totalno neopterećena u današnje vrijeme, oni su nekako najiskreniji u ova današnja vremena. E sad ovako pred kraj razgova, s obzirom da sport nedjeljom jest involviran u sve pore hrvatskog sporta generalno, pa onda imamo malo uplive kako je to u rukometu, vaterpolu, odbojci i tako dalje i u nogometu, svi teže nekom profesionalizmu već u ovim najmlađim danima, vi to ovdje ne tražite, a na neki način, jeli kažu Stanislave Kljutiću, hvala lijepa, mislim od strane trenera, koji nemaju vremena za svu djecu jer traže rezultat, a možda upravo među ovim momcima koji su tu, koji imaju malo manju minutažu jednog dana, zaista neko bude puno kvalitetnija osoba i igrač. Pa gledajući u globalu, bilo je tu znači igrača koji su krenuli od naše lige. Mislim da na prvoj ligi koju smo organizirali čak ovdje davne prije 10-15 godina je Luka Modrić igru. Ima negdje znači slika, tako da su se tu prodefilirali igrači koji su danas sutra osvojili znači zlatnu loptu. Mislim da je cilj svega da se djeca druže, da se bave sportom, znači i u tome svemu vidimo nekakvu draž tog svega. Dječja lica i veselje i sreća, zadovoljni smo mi, zadovoljni su treneri, zadovoljni smo svi. Mislim da je to ključ ove priče u današnje vrijeme. Zaista jedan dobar adrenalin i nas lovi ovdje kada smo s ovim mladim snagama hrvatskog sporta. Zimska liga završava, što dalje? Zimska liga tradicionalno završava, jedan vikend ćemo malo odmoriti, bilo je zbilja dosta naporno 13-14 vikenda ovo raditi, nakon toga krećemo s proljetnom ligom, počela su službena prvenstva vani, upravo opet za onu djecu koja manje igraju u klubovima, kreće proljetna liga koja će trajati do početka mjeseca
do kraja mjeseca svibnja, početka znači lipnja i onda ćemo malo svi odmoriti. Uglavnom, natjecanje za sve, svi će se negdje naći, krećemo na istim terenima, u istom žaru, novim elanom, novim motivima i idemo dalje. Malo promijeni baterije, nadopuniti ih i u nove akcije. Upravo tako, kada se napunimo kroz tjedan dana, krećemo dalje punom snagom. Moram još jednom zahvaliti zbilja i Sport nedjeljom emisijom koja nas prati već, evo to je već mogu reći i godinama, našem generalnom zlatnom sponzoru ili pokrovitelju HEP-u i svim mojim ljudima koji meni pomažu, znači dečkima na ligi, mojim timu ljudi da bi ovo ipak bilo na ovoj nekakvoj razini. Velika organizacija, nije to sve lako sladiti, tako da zahvaljujem svima, a posebno i roditeljima i djeci, jer roditelji dovode tu djecu, nadam se da su svi zadovoljni. Ono što je loše, ja se uvijek ispričam ispred organizacijskog odbora, nikakve zle namjere, kogod radi griješi, tako da hvala još jednom svima. Odigrane su neke od utakmica prve hrvatske nogometne lige. U 27. kolu Šibenik je izgubio od Lokomotive 4-1. Slaven Belupo i Istra igrali su 0-0, kao Hajduk i Dinamo bez golova podjelom bodova. U košarkaškoj ABA ligi Split se dokopao četvrte pobjede u ovoj sezoni. Bolji su bili od Mornara 76-67, te se drže pretposljednje pozicije koja nudi kvalifikacije za ostanak. A košarkaši Zadra izgubili su u Laktašima 79-67. Odbojkaši Mladosti osvojili su prvi trofej ove sezone. Pobjedom nad Mursom u Osijeku 3-1 vratili su kup u svoje vitrine. U Kranjskoj Gori vožen je vele slalom, a naš Filip Zupčić završio je na 15. mjestu. A na svjetskom juniorskom prvenstvu briljirala je Zrinka Ljutić. Iz Kanade vratila se s dvije medalje, zlatom u slalomu i broncom u veleslalomu. Igran je rukometni klasik kada su djevojke u pitanju između Lokomotive i Podravke. Za obranu naslova Podravka je trebala 9 golova razlike jer je doživjela poraz od Lokosica u Koprivnici, no dobile su tek 20-19, što će sigurno odrediti nove prvakinje Hrvatske. Igran je i regionalni vaterpolo turnir u Zagrebu. Mladost je poražena od Crvene zvezde 9-8, a Novi Beograd je dobio Jadran 18-3. Jug je pak ranije poražen u Kragujevcu 12-10, a Solaris od Partizana 10-6. I za kraj dodajmo kako će Hrvatska biti domaćin europskom prvenstvu u hrvanju, grčko-rimskim i slobodnim stilom iduće godine. Evo ga, tema po tema, priča po priču, vjerujem da smo uspjeli vas zaintrigirati i ovoga puta. Dragi prijatelji, 681. izdanje emisije iza nas, 16. sezona. Sigurni smo da smo bili na tragu svih onih najintrigantnijih emisija. Ako ste nešto propustili iz ovog izdanja, na našoj web stranici sportnedeljom.hr, a što radimo kroz tjedan na našim društvenim mrežama, popratite, lajkajte, sugerirajte, kritizirajte, ostanite zdravi, veseli, vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme na istom mjestu sa još jačim i boljim temama. Srećan pozdrav!